Dobro jutro. Neki dan sam vam pričala o svojoj šefici kojoj sam postavila granicu gdje sam bila kratka, direktna i ja mislim da je shvatila lekciju svoju. Imala sam čak i komentar gdje mi je netko pisao jesi ti sigurna da ti još jesi na tom poslu, da li ti nisi možda dobila otkaz. Dragi moji ljudi, vjerovali ili ne, jučer je šefica mene i još jednu kolegicu koja isto zna postaviti granicu pozvala na večeru i imali smo predivno večer, platila nam je i jelo i piće i čak nas je u kazalište pozvala. Dragi moji, evo, ako ovo nije primjer da jednostavno postavljanje granica nije ništa loše, jednostavno naučite ljude kako da vas tretiraju. Imam isto milion kolegica na poslu, jedna non stop ljudi ili klijenti napadaju, deru se, prema njoj su bezobrazni. Ali zašto? Zato što na njoj doslovce na čelu piše žrtva. Ona se boji reći svoje mišljenje, nesigurna je. Ljudi osjete, neće tebe niko napast ako neko vidi sa 5 km da se ne daš napadat. I to je ono, meni jučer, sinoć, večer je bilo nešto predivno. Mi smo crkli od smijeha, mi smo se nasmijali, mi smo imali toliko lijepo večer i ovaj cijeli odnos, to je još pojačalo da ćemo vjerojatno imati još bolji odnos nego što smo ga prije imali. I to je to. Kad vi shvatite da postavljanje granica, da će vas ljudi bolje gledati, da će vas ljudi bolje cijeni, da će ljudi biti bolji prema vama, onda ćete shvatiti da postavljanje granica uopće nije nešto loše i da uopće nije loše biti iskren. Vjerujte mi, budite kratki, jasni, direktni, a ne ono okolo naokolo se pravdati, ne znam ti šta, jer to opet pokazuje da ste nesigurni u sebe. Ljudi, ja nadam se da me uživate u današnjem danu i budite mi dobri. Ćao!